Glavni hrvatski odvjetnik i prvi demokratski izabrani državni odvjetnik u Republici Hrvatskoj, gospodin Željko Olujić, rado viđen gost u našem studiju i uvijek sjajno ocijenjen od naših gledatelja. Gospodine Olujiću, dobar vam večer. Dobar večer vama i vašim gledateljima. Sa gospodinom Olujićem komentirat ćemo više tema, ali eto, na početku današnje bujice uistinu najavljujem ekskluzivu kakvu u cijeloj karijeri jedan novinar ima vrlo rijetko, a naše televizije, naravno, osim ovih slobodnih 11 lokalnih televizija koje prenose bujicu, nisu zapravo u prilici objavljivati ovakve stvari. Imamo snimku koliko je ona kompromitantna za jednog od ključnih ministara Milanovićeve vlade, ministra pravosuđa Orsata Miljenića, to ćete procijeniti sami. Komentirat ćemo to i sa gospodinom Olujićem i mnogi drugi će to komentirati. Zašto je objavljeno baš sada? Evo, inspirirao me događaj u Gunji kada je onoj gospođi, prosvjetnoj radnici, Zoran Milanović onako bahato na upit zašto ona ne može dobiti posao, rekao, pa bavite se politikom. Možda je upravo ova snimka odgovor zašto je to Zoran Milanović i rekao. Dragi gledatelji, slijedi nekoliko minuta istinski šokantne snimke ministra Orsata Miljenića, a drugi glavni akter je gospodin Dane Milobara iz Požege, koji je ministra nešto zamolio. Samo i meni SMS. A da, pa što je, da se
To mogu što do tebe uznat moći. Da paći. Bilo mi glavu sam za biti turist. Gospodine Oluviću, evo, ja naravno neću reći odakle nam ta snimka, moje novinarsko pravo je da čuvam izvor. Koliko ova snimka, u kojoj mjeri može biti kompromitantna za ministra Orsata Miljenića? Gledajte, ova snimka je u svakom slučaju kompromitantna. Prije svega moralno je kompromitantna, jer što ima jedan ministar razgovarati o zaposlenju i to na način vrlo ciljan, gdje se radi o osobi koja je navodno bila u glavnom odboru SDP-a, da bi je se zaposlilo u pravosudnu policiju. Da bi vam bile jasnije određene činjenice, pravosudna policija je pod direktnom ingerencijom Ministarstva pravosuđa, ono i funkcionira unutar Ministarstva pravosuđa i naravno da ministar ima tu određene ovlasti i diskreciono pravo da što šta učini, ali nikako ne na ovakav gnjusan, ružan način. O tome podsjeća jutros kad sam kupovao tisak, jedna gospođa mi je rekla, zašto gospodin Olović uopće ovo čitate, meni se sve zgadilo, ja imam plaću 2803 kune, a gospodin Radman na Hrvatskoj radioteleviziji ima 40.000 kuna. Ovo je moja domovina, nije moja država. Ja sam je probao smiriti, objasniti joj neke stvari, da nisu baš svi ljudi u politici isti, ali onda dođe do ovog ovakvog jednog moralno diskreditirajućeg razgovora između ministra u vladi Republike Hrvatske, a tvrdim da sve to i zna naravno i sam predsjednik vlade Republike Hrvatske. Ako ne zna, to tim gore. Prema tome, očito je taj nepotizam, očito je taj pristup i zaposlenju i ljudskim sudbinama, jer radno mjesto je pitanje i ljudske sudbine, znate. I očito je da se ovdje radi, dakle, o jednoj moralno diskreditirajućoj situaciji u kojoj bi, pošto ste vi to objavili, ako imalo obraza ima, gospodin Miljenić već sutra morao dati ostavku. Druga je stvar pitanje kaznenopravne odgovornosti. Ja ovdje nalazim čak i elemente zloporabe službenog položaja. Naravno u samom začetku, da tako kažem, u pokušaju kazneno djelo nije dovršeno, ali je već samim tim što se on upustio u jedan ovakav razgovor, samo po sebi ukazuje nije da nisu čista posla. Oprostite, nije bilo dovršeno ni u slučaju Željka Sabe, pa ide u zatvor. Da, naravno, isto tako. Da, određena kaznena djela, morate znati da je po hrvatskom kaznenom zakonotvorstvu kažnjiv je i pokušaj. Dakle, nije potrebno da bude dovršeno kazneno djelo. A ima li ovdje elemenata možda za trgovinu utjecajem na neki način? Pa naravno, to sve treba razmotriti, ispitat, provest temeljitu kriminalističku obradu, ali molim vas, tko će ovdje provest kriminalističku obradu kad je prijatelj od gospodina Orsata Miljenića i njegov sudrug koji s njim zajedno sjedi u vladi, ministar unutarnjih poslova, a sam predsjednik vlade ga smatra jednim od svojih najsposobnijih ministara. A da se radi o osobi vrlo diskutabilnoj, da tako kažem, koji je, ako ste čuli jučer, odnosno prekjučer, kad je došlo do ove sramotne odluke suda u Srbiji da je rehabilitiran Draža Mihajlović, on ni pet ni šest kaže to je isto kao da se rehabilitira Antu Pavelića. Prije svega, doktor Antu Pavelića, poglavnika Nezavisne države Hrvatske, se ne može rehabilitirati jer on nikad nije proglašen niti osuđen kao ratni zločinac. Draža Mihajlović je. Dakle, i po tome vidite koliko je to neznanje, kolika je to ignorancija. A naravno da pri tome ta bahatost, taj osjećaj ja mogu sve, ja mogu zapošljavati, ja mogu otpuštati, počnu si ljudi pridavati nekakve božanska svojstva, pa eto vidite kakav razgovor vodi sa osobom. Od Mirele Holi, s kojom sam se ja čuo danas, iako je na putu u inozemstvu, od nje su tražili ostavku zbog jednog najobičnijeg maila i gospođica Holi je ostavku i podnijela.
Ovdje imamo video, imamo konkretan dokaz. To je sad ono moralno pitanje. Drugo pitanje koje je možda isto tako važno, neki ljudi u aferi Agram su bili strpani u pritvoru Remetincu samo na temelju rekla, kazala neko je nekog zaposlio, neko je to zapošljavanje bilo po zakonu. Hoće li sad ista pravila vrijediti za Orsata Miljenića kao što su vrijedila i za neke suradnike zagrebačkog gradonačelnika Milana Bandića? Ja ne vjerujem u to. Ja mislim da će se oni upotrijebiti svu svoju energiju, svo svoje kapacitete da opravdaju Orsata Miljenića. Orsat Miljenić, ako je vidio ovu snimku večeras, može, ako ima iole savjesti, ako ima iole morala, odmah treba napisati ostavku. Međutim, on to neće učiniti, sumnjam. Znajući kako funkcionira ova vlada, na čemu ona zasniva svoj kredibilitet i kako vodi ovu zemlju, sumnjam, eto, daj Bože da sam se prevario, ali vidjet ćete sutra njihove demantije, vidjet ćete sutra da će upotrijebiti sva sredstva da on ostane na tom mjestu, jer to je osoba posebnog povjerenja predsjednika vlade. Koliko dokle seže ta bahatost, koliko se ona širi na članove obitelji, pa molim vas lijepo, otac od predsjednika vlade upušta se u razgovor zapravo se odnosi se na jedan diskreditirajući način prema čovjeku koji čisti cestu. Prijavljuje ga, što se dešava, umjesto da se podnese kaznena prijava i protiv, odnosno prekršena prijava i protiv jednog i protiv drugog, pa da sud odluči tko je ovdje kriv, naravno kažnjava se jadnog čovjeka koji čisti ceste i kažnjava ga se sa trećinom plaće, a gospodin Milanović, otac od predsjednika vlade, bahato se i dalje ponaša kao da je ulica njegova, kao da je cijela država u najmanju ruku njegova. Šta drugo možete od njih očekivati? Režija će pokušat, evo, nazvat i jednog i drugog aktera. Pokušat ćemo dobiti, iako im se nismo najavili da ćemo ih zvat, i Danu Milobaru, ali i ministra. Halo? Evo, za sada ništa. Vidjeli smo svi javno objavljen broj ministra, pa ako hoćete dobiti posao, dragi gledatelji, zovite ministra 098-477-911. Možda dobijete vi posao. Gospodine Olujiću, interesantno je kako ministar može znati da ta dotična osoba iz prvo foruma mladih SDP-a, kasnije iz glavnog odbora SDP-a, kako on može znati da će ona udovoljiti kriterijima da će dobiti posao? Zar ne baca to sumnju na cijeli taj natječaj? On kaže, oglasi su u lipnju, dakle vjerojatno se misli na natječaj, zapošljavanje je u 9. mjesecu. Izgleda da su oni Bauk dogovorili kako će zaposliti tih 150 ljudi. Što sad s ovim drugim ljudima koji se nadaju poslu? Zapravo ga oni neće dobiti ako nemaju vezu. Ma ne samo da neće dobiti, bespogovorno će ti ljudi biti otpušteni, bespogovorno će doživjeti ponovno fijasko, a zapošljavaće se i zapošljavaju se upravo ovakvi kao što taj Milobara i sa svojom čerkom koja je članica, čuli smo, eto, i glavnog odbora SDP-a, njezino mjesto nije upitno, ona će postati pripadnica pravosudne policije Republike Hrvatske. Dobio sam još jednu informaciju od interventnih policajaca koji su, naravno, htjeli ostati anonimni. Mnogi od njih dobivaju otkaze zbog određenih intervencija istog tog Arsena Bauka. Riječ je o Hrvatima od Vukovara pa do Karlovca. Ljudi dobivaju otkaze, dobivaju zapravo nakon dugo godina prestaju raditi u interventnoj policiji, ne znaju uopće kome da se obrate za pomoć. Što bi im vi kao odvjetnik eto savjetovali? Pa gledajte, svaka sudbina, svako radno mjesto, pa tako i pripadnika specijalne policije je specifično. Ne može se samo tako otkaz udijeliti. Mojim je savjet da se savjetuju sa, prije svega sa predstavnicima svog sindikata, a po potrebi da angažiraju i punomoćnika u osobi nekog odvjetnika i neka pokrenu radni spor. Ukoliko je povrijeđen zakon, svako slučaju će biti... Gospodine Milobara, dobar vam večer.
Dobar večer. Evo, ušli ste u bujicu, evo, nazvali smo vas iz jednog razloga. Htio sam vas pitati, jel vi poznajete ministra Orsata Miljenića? Da. Recite, jeste razgovarali kad s njim onako o nekim stvarima zanimljivim? O čemu se radi? Pa, jeste kad molili ministra da vam zaposli kćerku preko veze? Ne. Niste ga nikad molili da vam zaposli kćerku? Ne. Gospodine Milobara, je li vaša kćerka gospođa Skeleđić Katarina Milobara? Jeste. To Skeleđić, to je djevojačko prezime. Ne, Milobara. To je udata. To je udata Skeleđić. A reste, nikad da. Niste ministra pitali da je zaposli? Nema problema, ali možete ostati na liniji. Evo, pustit ćemo ponovo prilog da vam dokažem da ne govorite istinu, da ste tražili od SDP-ovog ministra da zaposli vašu kćerku, članicu vladnog odbora SDP-a. U Srbiji ste. Gospodine Milobara, evo vam, evo, pustit ćemo prilog da vidi narod da ne govorite istinu. Halo? Pustite prilog, režija, molim vas. Evo, ja ću moliti režiju da i dalje uporno pokuša nazvati drugog aktera, to je ministar pravosuđa Orsat Miljenić. Njegov broj, dragi gledatelji, je 098-477-911, pa ako i vi trebate posao, zovite vi ministra da vam nađe posao. To je doprinos bujice u povećavanju zaposlenosti u Republici Hrvatskoj. Evo, pokušat će to režija. Gospodine Olujić, dajte mi recite, evo, javio se gospodin Dane Milobara, trenutno je u Beogradu, kaže on, poznaje ministra, ali nikada nije pitao da mu zaposli kćer. Nije govorio istinu. Šta sad ta njegova izjava može značiti za dan, dva, tri, ako se otvori neka istraga ili nešto? On je danas rekao, sutra će poreći, kad vidi ovu vaš video uradak, sigurno da će morati prilagoditi svoj iskaz na drugi način. Međutim, time očito se ukazuje da je tu više nego jasno da se postupalo pod jedan protuzakonito, pod dva amoralno u potpunosti i da to nisu čista posla. Eto, ako ne možemo dobiti ministra, režija će nazvat našeg drugog sugovornika, to je gospodin Gordan Jandroković, da to komentira kao, evo, oporbeni tribun. Dok čekamo gospodina Jandrokovića, pitanje za vas, gospodine Olujiću. Dobio sam informacije za Gordana Marasa, još jednog Milanovićevog ministra, da je sklon ovako preko veze u Omišu preko nekih ljudi nuditi mogućnost zaposlenja. To je izgleda cijela jedna epidemija takvog ponašanja. Pa evo, neću vas za to pitati za komentar, nego nešto drugo što je također aktualno. Gospodin ministar obrta je putovao u New York, pa iz New Yorka je letio u Los Angeles, pa nakon toga u San Francisco, pa nakon toga u Las Vegas. Potrošio je nešto novaca, a ono što je uspio za Hrvatsku napraviti, mislim, nisam znao da se bavi filmskom produkcijom, uspio je dogovoriti snimanje za dvije sezone Igra prijestolja. Je li to posao ministra obrta, je li ovo
putovanje bilo turističko ili, ili političko? Gledajte, prije svega ministar Maras od samog početka kada je postao ministar, njegova prva izjava je bila da je uzeo stambeni kredit pa da će od tog svog stambenog kredita, da će od plaće koju će imati kao ministar otplaćivati svoj stambeni kredit. Dakle, vidite koja je njegova nakana. Njegova nakana nije da pomogne u oživljavanju gospodarstva u Hrvatskoj, što bi mu trebao biti zadatak, jer je on ministar poduzetništva. Njegova je nakana naprosto da sebe uhljebi tako da računa kroz 4 godine ću otplaćivati kredit i sve će biti dobro. To je tipičan ministar u vladi gospodina Milanovića koji ne bira ljude po stručnosti, po njihovim kvalifikacijama, jer taj Maras, ja uopće ne znam šta je taj u životu radio. On je, osim što je postao ministar u Milanovićevoj vladi, ali sada čini sve, da tako kažem, zagorča život pravim gospodarstvenicima, ljudima koji u gospodarstvu puno čine da pokrenu hrvatsko gospodarstvo. On zapravo sa svojim postupanjem, sa svojim činima radi protiv toga. To je žalosno i tužno, jedino to mogu reći. Evo, za ovaj prvi dio emisije imat ćemo i završni komentar. Na telefonskoj liniji u Zagrebu je saborski zastupnik Hrvatske demokratske zajednice, gospodin Gordan Jandroković. Gospodin Jandrokoviću, dobro vam večer. Dobro večer vama i gledateljima. Ne znam jeste li pratili od početka Bujicu, ali evo, objavili smo uistinu jednu šokantnu snimku na kojoj gospodin Dane Milobara, SDP-ovac iz Požege, od ministra Orsata Miljenića traži da mu se zaposli kćer, inače bivša članica foruma mladih SDP-a i članica glavnog odbora te stranke. Gospodin mu je naravno to obećao, čak je rekao da je sa Baukom dogovarao, da uputio ga je na Bauka oko nekog namještenog natječaja i tako dalje. Gospodin Milobara, uspjeli smo ga čak evo sada i dobiti. Gospodin Milobara tvrdi da poznaje ministra, ali da nikad o tome nije razgovarao, očito ne govori istinu. Kako vi komentirate sve ovo, gospodine Jandrokoviću? Pa ovo o čemu govorite vrlo je neugodna situacija i za ministra pravosuđa, za SDP i za predsjednika vlade koji je tvrdio da su oni drugačiji, da su oni Bundesliga, da su oni Hajdučija. I sad vidite s kakvim ljudima imate posla, mi ih svakodnevno u Hrvatskom saboru srećemo, polemiziramo s njima. To je jedna nevjerojatna količina licemjerja, reći ću jednu tešku riječ, pokvarenosti. Optužuju druge u stvari za sve ono što čine oni. Oni su došli na vlast optužujući druge, došli su na vlast sa porukama podjele, porukama netrpeljivosti, govorili su da će vladati pošteno, moralno, da su sposobni. To da su nesposobni pokazali su odmah u prvim mjesecima, ali sada što vrijeme odmiče pokazuju i to svoje pravo lice. Vjerujem kada odstupe sa vlasti da ćemo otkriti još čitav niz stvari i da će biti tu puno, puno teških posljedica i za SDP i za pojedine ministre. Zbog jedne slične snimke u Vukovaru, gospodine Jandrokoviću, Željko Sabo, bivši gradonačelnik, intimus Zorana Milanovića i bivšeg predsjednika Ive Josipovića, mora uskoro ići na izdržavanje zatvorske kazne jer je pravomoćnom sudskom odlukom osuđen. Ova snimka je vrlo slična. S druge strane, onaj moralni dio koji smo komentirali sa gospodinom Olujićem, Mirela Holly je zbog puno bezazlenije stvari bila prisiljena dati ostavku. Kako u kontekstu ta dva slučaja gledate na ovu snimku koju smo objavili? Pa prije svega oni nemaju visoko podignutu letvicu kao što su tvrdili, već se ta letvica prilagođava Milanovićevim suradnicima ili onima koji to nisu. Dakle, kada treba nekog politički eliminirati, onda će se naći razlog, ali za one njegove najbliže suradnike, za njegov prvi krug, očito da je dozvoljeno sve i vidjet ćemo kako će se ova situacija razvijati. Ona je vrlo neugodna u prvom redu za ministra pravosuđa. A što se tiče njegovog šefa, on je pokazao vrlo debelu kožu i kod njega ne očekujem bilo kakvu moralnu reakciju. Hoće li možda oporbeni zastupnici inzistirati na rasvjetljavanju ove afere? Pa mi ćemo svakako inzistirati na rasvjetljavanju ne samo ove, nego i nekih drugih stvari. Spominjali ste ministra Marasa, potrošio je prema ovim prvim informacijama koje je dao, a siguran sam da je iznos veći,
stotinjak tisuća kuna za turističko putovanje u Sjedinjene Američke Države. Pazite, on odlazi u San Francisco, Los Angeles i Las Vegas. Pa kome ozbiljno može prodati priču da je on tamo išao raditi nešto korisno za državu? Kao i predsjednik vlade, prisjetite se, prije nekoliko mjeseci isto je bio u Americi, isto je bio u LA-u, nije imao ni jedan državni susret, isključivo susreti koji su kao gospodarske prirode, a sve se je ponovo svelo na turizam, potrošili su tada preko 300 tisuća kuna. Sjetite se posjeta Australiji i Novom Zelandu. Dakle, to su ljudi koje nije briga uopće za opće dobro, isključivo ih interesira vlast, koncentrirani su samo na svoje vlastite interese, ali mislim da je ova završna faza njihove vladavine obilježena i velikim strahom, jer svjesni su šta su činili i sasvim sam siguran da se plaše za posljedice. Gospodin Jandrokoviću, hvala vam lijepa na javljanju u Bujicu. Hvala i vama. Laku noć. Laku noć. Gospodine Oliću, hoćete možda komentirati Jandrokovića ili mislite da sad recimo da će se u parlamentu možda isto razviti rasprava o ovome? Gospodin Jandroković je vrlo oprezno politički artikulirao svoj stav. Vjerojatno će klub kojem pripada gospodin Jandroković, a to je Hrvatska demokratska zajednica, ovdje zatražiti odgovornost od gospodina Orsata Miljenića, kako političku, tako i svaku drugu, odnosno druge odgovornosti će odlučivati organi koji su za to zaduženi, a to je prije svega Državno odvjetništvo, odnosno Državno odvjetništvo i USKOK i sve ostale službe koje su nadležne za tu vrstu. Ovdje se radi o političkoj odgovornosti koju ne sumnjam da neće oporbena najjača stranka Hrvatska demokratska zajednica pokrenuti. Idemo sad, dragi gledatelji, na reklame. Nakon reklama otvaramo neke druge teme. Lana Karlovačka tiskara najveći je proizvođač tiskane komercijalne kartonske ambalaže, a uz to je i klasična tiskara za proizvodnju brojnih grafičkih proizvoda. Kutije i upute za farmaceutsku industriju, kutije za prehrambenu industriju, kutije iz valovitog kartona, samo su dio asortimana čiju kvalitetu potvrđuju naši klijenti, renomirane tvrtke hrvatskog gospodarskog života. Suvremena tiskara i moderna tvornica visokokvalitetne kartonske ambalaže. Lana Karlovačka tiskara d.d. Dočekajte ljeto spremni. Servis i montaža klima uređaja Impuls Osijek. U 1971. u Samoboru je osnovana tvrtka DIV, danas članica DIV Grupe. Sve je započelo tvornicom za proizvodnju vičane robe, a širenje asortimana i ulaganje u nove tehnologije dovelo je do današnje brojke od 3.500 zaposlenika, te statusa europskog lidera. DIV Grupa primat u brodograđevnom i drugim sektorima, osim vičanom robom, ostvaruje i visokokvalitetnim asortimanom strojarskih dijelova, pribora za željeznički program, kao i proizvodima prema nacrtima naših klijenata. Posebno mjesto zauzima građevinski mjerni, te alat opće namjene iz našeg brenda Modex Profiline, koji zadovoljava najviše standarde kvalitete, ali i sve potrebe naših kupaca. Provjerite i vi zašto su naši klijenti jedni od najvećih svjetskih brendova i zato kada tražite kvalitetu, zatražite proizvode DIV Grupe. Eto nas natrag u studiju Bujice. Gost Bujice je prvi demokratski izabrani državni odvjetnik u RH, gospodin Željko Olujić. Gospodine Olujić, evo da nastavimo možda s Milanovićem, ali otvorimo druge teme. U pratnji svoje novinarske svite, danas je bio u Teznom, bilo mu je osobito važno da tamo budu novinari. Predsjednici koja je bila jučer na Blajburgu, nije bilo toliko važno, ona je išla bez novinara. Predsjednica je išla bez novinara, predsjednica je, kao što znate, pokrovitelj, preuzela visoko pokroviteljstvo nad proslavom obljetnicom, odnosno 70. godišnjice stradanja Hrvata na Blajburškom polju, što je dobro, a osim toga ona je i
poslala, kao što znate, i za slanicu koja će biti službeno predstavljati predsjednicu Republike sutra na obilježavanju Blajburške tragedije. Ovdje valja napomenuti da je predsjednica čini naravno sve, a pritisnuta zapravo između ostalog i time da je ona predsjednica svih Hrvata i državljana Republike Hrvatske, pa je vrlo oprezno svemu tome pristupila. Tako ja tumačim zašto ona nije sutra otišla, zapravo zašto sutra neće otići u Blajburg, ali je učinila sve što je trebalo. Ona se je poklonila žrtvama, pomolila se, stavila cvijeće i pod njezinim pokroviteljstvom se obljetnica i obilježava. Prema tome nema tu nikakove zamjerke. Što se pak tiče gospodina Milanovića, znate, on opet trči pred rudo. Njegove izjave su, kao što znate, bile između ostalog i da su partizani, valjda, odnosno titovci, oslobodili Hrvatsku, što nije istina, jer on ovakvim svojim postupanjem zapravo relativizira žrtve koje su stradale u Blajburgu, koje su stradale na svim križnim putevima od 45. na ovamo, čime pokazuje svoju dosljednost, prije svega da nije demokrat, jer ne može biti neko demokrat kao niti Josipović, niti Mesić, ako brane i ako opravdavaju stotine tisuća žrtava koje su stradale od njihovog Josipa Broza Tita. Nikada neće, zapamtimo jednu stvar, nikada se ne mogu pomiriti niti oni koji su stradali u Drugom svjetskom ratu, kao i oni koji su stradali od titoizma. Treba zauvijek podvući crtu i krenuti po meni od najboljeg datuma, to je 30. svibanj 1990. godine, kada je stvorena Hrvatska država. Njezin začetak je zapravo već i u Blajburgu, ali u smislu modernosti, u smislu koračanja u 21. stoljeće, valjalo bi sve to ostaviti povjesničarima da Sine Ira et Studio ocijene prave grozote koje su činjene od Titovog režima i naravno svega onog što se dešavalo u Drugom svjetskom ratu. Interesantno, kad ste spomenuli 30. svibnja, mene to je asocira na dan branitelja grada Zagreba. Oni su, ali vidite kako SDP recimo radi. Davor Bernardić se javi sa svojim skojevcima i oni kažu 9. svibnja, dan takozvanog oslobođenja Zagreba, bi trebao biti dan grada Zagreba, a ne neki drugi datum. Vidite, to je ono što se uporno pokušava od tih takozvanih antifašista, titoista i jugoslavena prišiti hrvatskom ljudi narodu. Da, jer o čemu se radi? Oni zapravo svjesni toga uporno šire laž, odnosno dijele Hrvate, odnosno građane koji žive u Republici Hrvatskoj na lijeve i desne. Nema lijevih i desnih. Postoje oni koji su postoje oni koji u Hrvatskoj pristupaju jedino na način da poznaju povijest i oni koji je ne poznaju. Siguran sam da ovi mladi ljudi da znaju koje su grozote činjene od Titovog režima, da je stradalo 500 tisuća ljudi, vi imate već znanstvene studije o tome, profesor Šterc, niz drugih ljudi već na tome itekako intenzivno rade, pa da to oni znaju, a ne znaju, sigurno je da ne bi podupirali takvu jednu politiku. Ali opet kažem, 30. svibanj 1990. treba gledati kao vrijeme kada je zapravo 1990. do 1995. je vođen rat i mi u tom ratu u 20. stoljeću smo tada pobjedili. I tu treba krenut sve ono što je potrebno Hrvatskoj da bude jedna moderna evropska zemlja. Gospodine Oliću, vi to razumijete, vi to govorite za dobrobit mladih generacija. Međutim, pogledajmo sad što o tom ratu, ne o Drugom svjetskom, nego o Domovinskom ratu, koji bi trebao biti temelj, kaže njihov duhovni guru i jedan od šefova antifašista, Ivan Fumić. Obrambeni rat, ali nije antifašistički, jer je Domovinski rat negirao
ono za čega smo se mi borili. A mi smo se borili za bratstvo, jedinstvo, za jednakost, socijalnu pravdu, pravo žena. Domovinski rat je samo branio granice. Komentar. Gledajte o kakvoj se osobi radi. Taj polupismeni inteligent, ja ga ne mogu drugačije nazvat, major Jugoslavenske narodne armije, armije koja je uništavala, obogaljila, osakatila dobar dio Hrvatske, koji je bio sudac na vojnom sudu i branio sam u njegovom vijeću ljude koji su bili optuženi, Albanci, da su navodno htjeli kojeg klicinizma otrovat vojsku. On ih je bez ikakovih dokaza, da nije trepnuo okom, osudio na dugogodišnju robiju. Taj isti Fumić, pazite, taj isti Fumić koji je zapravo nakon toga napredovao na način da ga je komunistička vlast postavila za tadašnjeg sekretara za pravosuđe, odnosno ministra pravosuđa Republike Hrvatske, sudjelovao je u onom komičnom, onom tragičnom pokaznom suđenju kada je bio, kao što znate, izručen iz Amerike dr. Andrija Artuković. To je osoba, dakle, sumnjive moralnog digniteta. To je polupismena osoba koja je začuđujuće da ga od strane tih navodnih antifašista da ne nađu nekog drugog glasnogovornika, a ne tu kompromitiranu osobu. On kaže, domovinski rat negirao je ono za što smo se mi borili. Zapravo je on sve priznao. To su sjajne riječi. On je priznao, da, on je priznao. Domovinski rat je negirao sve ono za što su se oni borili. On gleda sa pozicije potpukovnika ili majora Jugoslavenske narodne armije. Oni su doživjeli poraz i on se sa tim nikako ne može pomiriti. On bi je bratstvo jedinstvo, u ime tog bratstva jedinstva došlo je do uništenja i progona hrvatskog naroda na sve četiri strane svijeta. Pa eto, vidite o kakvoj se osobi radi. Ali on, nažalost, mislim, ono, na svu sreću, nije relevantna osoba. Ali znate ko je relevantan? Ali svakako vrlo značajan u odnosu na protunapad koji čine u napadu na osloboditeljski rat. Naš rat nije bio samo domovinski. Domovinski rat je bio u Sovjetskom savezu, znate. Mi smo vodili osloboditeljski rat. Naš rat je osloboditeljski jer se oslobađao i od Jugoslavije i od komunizma. Prema tome, razni Fumići, bolje bi im bilo da se zavuku u mišje rupe, nego li da mute vodu na način da ponovno stvaraju razdor među Hrvatima, a sad im je itekako potrebna složnost i jedinstvo. Kažete, Fumić nije relevantan, ali ova izjava je data u Lisinskom, a sa pozornice Lisinskog toga dana, Milanović je išao ovako šakom i uskliknuo je no pasaran. Možete to komentirati? Pa gledajte, nije to čudo. Milanović je relevantan. Ne, gledajte, Milanović je relevantan, Milanović je predsjednik vlade, ali zna se, moramo da krenemo od blajburških žrtava pa do 1990. Što se je desilo? Dobar dio hrvatskog naroda išao je u naš osloboditeljski rat. A oni su se pritajili, a dobar dio tih ljudi, preuzeli zapravo svu gospodarsku moć, svu financijsku moć u Hrvatskoj, da dok su naši mladići ginuli na fronti, oni su se bogatili i danas raspolažu kapitalom kojim raspolažu isključivo oni koji su činili zlo hrvatskom narodu ili njihovi potomci. Napravite analizu. Vidjet ćete o kome se radi. Ono što sam ja stekao dojam nakon ovog sa Blajburgom, da se ipak u Hrvatskoj, pa i na hrvatskoj strani, neki pomalo možda srame Blajburga, a s druge strane u Beogradu se rehabilitira Draža Mihajlović. Kako to da, evo, Srbi rehabilitiraju četnike, a mi se sramimo i Blajburga i pozdrava za dom spremni i nekih drugih stvari? Srbija je rehabilitirala Dragoljuba Dražu Mihajlovića kao pripadnika četničkog pokreta, ali ne zaboravite u kojem ozračju. U ozračju kad vlast obnašaju Nikolić i Vučić, pripadnici četničkog pokreta. Dakle, nije slučajno došlo do rehabilitacije Draže Mihajlovića pred sudom u Beogradu i nisu slučajno predsjednici
predsjednici upravo gospoda Nikolić i predsjednik vlade Vučić. Mene manje brine, to je zapravo srpski folklor, to je pitanje Srba i njihovog Draže Mihajlovića. Ako je ta rehabilitacija išla ka tome da se obračuna sa titoizmom, onda ja to pozdravljam. Ali ako su ga rehabilitirali na način da ponovo svoje sulude mitove razvijaju na način da gdje je god Srbin, tu je i Srbija, gdje bre nas i Rusa je 200 miliona, onda im se valja odgovoriti da im to neće proći, prije svega zato jer je Rusi su pametni, oni ukoliko bi se takva borba vodila i takav rat, onda bi bilo 193 miliona Rusa, a ne bre 200 miliona nas i Rusa, jer bi se Rusi borili do posljednjeg Srbina. Drugim riječima, to je taj folklor, ta njihova legenda koju su oni učinili, ali ne zaboravite, isključivo od svoje intelektualne elite. Profesorica Avramov, ona nije ona je ima itekakav znanstveni kredibilitet. Ona je to inicirala zajedno sa Čavoškim, zajedno sa nizom srpskih intelektualaca i u takvom ozračju naravno da je njihov sud rehabilitirao Draža Mihajlovića. Ali budimo iskreni do kraja. Da. Taj proces koji je vođen 1946. U svakom slučaju jest bio obračun Tite sa Dražom Mihajlovićem i bio je likvidiran dva dana nakon, nije imao pravo niti na žalbu. Šta hoću time reći? Hoću reći to da nemamo mi puno baš s time skupa veze, priznajmo da on jest politički, ali to ne znači da Draža Mihajlović nije ratni zločinac i da nije odgovoran za niz kaznenih djela, odnosno ratnih zločina koji su počinjeni na području Republike Hrvatske. Ali ja stvarno ne razumijem, zašto su tu sad svi skočili na noge? Pa zar nije zapravo sjajno da Srbija pokaže svoje pravo lice i da ovi koji su beogradsko nostalgično orijentirani u Hrvatskoj već jedan put vide, pa Srbi su većinski četnici, oni to zapravo podržavaju, to je njima posve normalno. I u čemu je problem? Oni su rehabilitirali Dražu Mihajlovića. Ja tu uistinu ne vidim nikakav problem osim u kontekstu eventualno ovih pretenzija zazivanja nekog novog rata. Gledajte, vi trebate gledati na popustljivost i međunarodne zajednice, da su oni prije svega stvorili ozračje i raspoloženje, da tako kažem, u svjetskom javnom mijenju, tvrdeći da je on antifašista. Međutim, činjenica je, povijesno je to dokazano, da je Draža Mihajlović prvi sa svojim četnicima, ravnogorskim pokretom, se suprotstavio Nijemcima. Partizani se suprotstavljaju tek nakon što je što su Nijemci napali Sovjetski savez. Dakle, ali to ne znači da je Draže Mihajlović imao ikakav legitimitet u obrani te kraljevine Jugoslavije. Premda su mu je Karađorđevići davali iz prostog razloga što je kraljevina Jugoslavija potpisala bezuvjetnu kapitulaciju. Prema tome, on nije smio u smislu međunarodnih konvencija vodi dalje rat. Ali, molim, sve to... Zar se nisu i četnici i partizani zajedno borili protiv Hrvatske države? I tekako, ali ne zaboravite da je dobar dio Hrvata bio u četničkom pokretu, znate? Ne zaboravite i to da sadašnja ministrica... To sam htio pitati. Kako mi u tom kontekstu komentirate izjavu ministrice vanjskih poslova Vesne Pusić, koja je rekla da ona neće priječiti Beogradu put prema Europskoj uniji, pa niti zbog rehabilitacije Draže Mihajlovića? Nije to čudo od strane gospođe Vesne Pusić, kad se zna njezin obiteljski background, kad se zna da je njezin jedan od praujaka bio itekako visoko pozicioniran u četničkom pokretu, da je Grga Anđelinović po njezinoj mami bliska familija hrvatske radikale napao i pucao prije nego li je stvorena Jugoslavija. Dakle, nije čudo da ministrica vanjskih poslova Republike Hrvatske
to čini kad se uzme, kad se to sve sagleda u kontekstu svih tih zbivanja. To je ona tuga i žalost. Mi se sami sebi trebamo okrenuti. Ovo je srpska legenda, ovo su srpski folklor, šta oni rade sa Dražom Mihajlovićem. Mene više brine što se predsjednik Republike ljubi sa predsjednikom Srbije, što se premijer i ministrica vanjskih poslova tri puta ljube s njima. To me više brine nego li rehabilitacija Draže Mihajlovića. A kako gledate na sljedeću još činjenicu? Znači, Stipe Mesić skočio, Ivo Josipović, bivši predsjednik, skočio. Svi su oni skočili zbog rehabilitacije Draže Mihajlovića, a ne smeta im spomenik u Borovu selu, četničkom zapovjedniku tog sela, Vukašinu Šoškočaninu. Tamo je jedan veliki mauzolej, potpuno četnički, i on se sam deklarirao kao četnik. I hrvatske vlasti ništa ne čine da se to ukloni, ali smeta im Draža Mihajlović u Srbiji. Da, to je, gledajte, to je sagledavajući tu popustljivost, taj mentalitet dodvorništva koji vlada u Hrvatskoj, i hvala budi dragom Bogu, vjerujem da će ova vlast ubrzo otići, i sljedeća vlast da će biti energičnija, i siguran sam u zaštiti hrvatskih nacionalnih interesa, i da se to neće moći ponoviti. Međutim, što očekivati od jednog Stipe Mesića koji smatra da je Josip Broz Tito, koji je odgovoran sa svojom politikom za stradanje pola miliona ljudi koji su izgubili život, on njega smatra najvećim sinom hrvatskog naroda. Pazite, oni se zapravo time razotkrivaju da veze sa demokracijom nemaju. Da su to zapravo jugoslavenčine i komunisti koji su obukli dres demokracije koja im služi za ostvarivanje njihovih plitkih ciljeva. Ono što je zanimljivo, bio je ponovo prosvjed kruga za trk u Zagrebu. Ove godine prvi puta u gradu Zagrebu gradski HDZ je i službeno podržao inicijativu Krug za trg, koja traži povratak na promjenu naziva i zapravo inauguraciju naziva Kazališni trg. U HDZ-u se ipak nešto događa. Premijer, budući eventualno premijer Tomislav Karamarko, najizgledniji, sutra će biti na Blajburgu. Kakve su to poruke? Gledajte, prije svega predsjednik Hrvatske demokratske zajednice je izraziti antikomunista i borac prije svega za hrvatske nacionalne interese, ali prvenstveno u htjenju da Hrvati počnu bolje živjeti. I njegov odlazak sutra u Blajburg je sam po sebi razumljiv. On je logičan, bilo bi nelogično da profesor Tomislav Karamarko tamo ne ode. On će otići i poklonit će se žrtvama, jer je svjestan, a osim toga je po vokaciji povjesničar, svjestan je toga kolike žrtve je pretrpio njegov narod upravo od tih titoista, upravo od komunista u proteklih 45 godina. On zna za tu brojku od 500.000, on joj pristupa na jedan, da tako kažem, akribičan način, i da svakako to treba temeljito proučiti, da se ne nabacujemo sa brojkama, ali znanstvena istraživanja pokazuju da smo nažalost blizu te brojke od 500.000 ljudi. Ne zaboravimo da pri tome se naravno misli i na ljude koji su živjeli na području Kraljevine Jugoslavije, nezavisne države Hrvatske, zvali su ih Donau Švabe, odnosno Volksdeutscheri, koji su stradali opet na jedan užasan način. Postoje dokazi da su do 1945. kad su bili zarobljeni, do 1953. morali raditi na radnim akcijama, a umjesto narodnim onim akcijama koje su organizirali, a trebali su odmah biti pripušteni i vraćeni svojim kućama. Kad se tome pridoda suđenja koja su vođena protiv njih, likvidacije u njihovim prebivalištima kao i na križnim putevima, onda dolazimo do jedne katastrofalne brojke. Njemačka historiografija, njemačka znanost raspolaže podatkom o 100.000 ljudi Njemaca koji su stradali na području bivše Kraljevine Jugoslavije i nezavisne države Hrvatske. Još kratko, evo pred kraj, je li upravo ovaj antikomunistički stav Tomislava Karamarka razlog zbog kojeg je izvrgnut silnim
medijskim napadima, ne samo zadnjih mjeseci, već to duže traje. Zbog čega se ljevica u Hrvatskoj toliko boji Karamarka? Gledajte, gospodin Tomislav Karamarko i njegova stranka sve izbore dobivaju od kako je on došao na čelo Hrvatske demokratske zajednice proprimo. A pro secondo, boje ga se koga se boji? Boje ga se upravo ne ova ljevica, boje ga se titoisti, boje ga se Jugoslaveni, boje ga se oni koji ne žele dobro Hrvatskoj i naravno da ga opanjkavaju, a s obzirom da imaju medijsku moć, da imaju silna materijalna sredstva, onda naravno čine sve da to spriječe. Međutim, volju hrvatskog naroda vi ne možete spriječiti. Znate, narod će reći svoje na izborima i ja vjerujem u definitivni silazak sa vlasti ove bivše komunističke partije, sada SDP-a. Kako u tom kontekstu gledate evo, na tu podjelu na ljevici? Ipak činjenice uz eto, laboriste koji su minorni pa su se na neki način ušli su u savez s SDP-om ili tek ulaze da bi preživjeli na političkoj sceni, ipak ljevica je razjedinjenija nego ikada. Ona će biti još razjedinjenija, pogotovo kad, a nije to ni čudo u odnosu na poraze koje doživljavaju, vidite da njihove nekakve intelektualna, njihova pera, njihove perjanice od profesora Flege nadalje pokušavaju pronaći način kako da se održe da bi spriječili katastrofu koja im se u političkom smislu sprema. I moram vas pitati, jel mi niste gostovali neko vrijeme, a često ste nastupali i govorili o bivšem predsjedniku Ivi Josipoviću, kakva je vaša prognoza za njegov politički projekt? On je, Ivo Josipović je tempi passati, to je, neće više, on više ništa ne predstavlja na političkoj sceni u našoj državi i to hvala budi dragom Bogu da je tako. On će nešto pokušavati, ali u biti će razjedinjavati ovo što vi kažete, tu ljevicu. Mrvit će se ona i dalje, a ja sumnjam da je on u stanju na izborima čak polučiti ulazak u parlament, a kamoli nešto drugo. I ono što ću vas pitati za kraj kao pravnika, sigurno ste pratili, a mi ćemo pratiti to sve do 5. kolovoza, pratili ste ovu polemiku oko Knina, pratili ste polemiku oko mimohoda i toga tko je zapravo ima pravo izvesti vojsku na svečanu paradu, na ulicu. Je li to predsjednica Republike ili je to Ante Kotromanović i Zoran Milanović? Nedvojbeno je da je po Ustavu Republike Hrvatske vrhovni zapovjednik oružanih snaga predsjednik države, odnosno sada predsjednica države, i bez njezine odluke sve što bi mirisalo na izlazak vojske, a da ona na to ne pristane, radilo bi se praktički po meni o jednom tihom državnom udaru. Zamislite izlazak vojske na ulicu sa oružjem, a da to vrhovni zapovjednik oružanih snaga ne zapovjedi. Prema tome, mislim da će ipak razum prevladat, da do toga neće doći do tog raskoraka između predsjednice vlade i odnosno vlade Republike Hrvatske i predsjednice države. A što se pak tiče ovog samog mimohoda, ja sam svakako da se organizira mimohod, ali sljedeće godine na ukupnu na obljetnicu, a kruna našeg uspjeha je upravo bila u Kninu i u Kninu valja proslaviti dan naše pobjede. Gospodine Oliću, hvala vam lijepa na gostovanju u Bujici. Hvala vama. Drage gledateljice, poštovani gledatelji, bilo je to sve za danas. Ako nemate posao, a nadate se poslu, zovite ministra Orsada Miljanića 098-477-911. Kad je on već svoj broj dao lokalnom SDP-ovcu iz Požege, onda imate pravo svi se nadati poslu, jer ovo je slobodna i demokratska zemlja. Hrvatice i Hrvati, sutra u 11 sati vidimo se na Blajburgu. Doviđenja.